Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre Kristu. Evo danas na blagdan Gospe Karmelske imamo osobitu milost vidjeti relikvije Don Radovana Jerkovića, koje su samo izložene u posebnim prilikama, odnosno za blagdane kao što je recimo danas blagdan Gospe Karmelske. Don Radovan Jerković rođen je u Krvavcu, župa Bagalović je od oca Stanka i majke Jele. Njegov otac imao je kćer Maru i sina Ivana iz prvoga braka, a Rada je najstariji od četvero sinova iz drugoga braka. Don Rade je u matičnim knjigama upisan imenom Radoslav, ali on to ime nikada nije koristio, nego se potpisivao samo s Rade, a poslije i Radovan. Njegov pastoralni rad i uspjeh osobito među mladima i dalje smeta njegovim komunističkim vlastima koje su ga na svetkovinu srca Isusova 16. lipnja 1950. godine uhitile i odvele u istražni zatvor Udbe na Katalinića brijegu u Splitu, gdje je 2 mjeseca mučen i na kraju ubijen 14. kolovoza 1950. godine. U podrumu toga zloglasnog zatvora usmrćen je mučenjima električnom strujom. Na njegovu mrtvu tijelu vidjela se iznad svake sljepočnice opekotina, a iste takve rane bile su na zapešću, ruku i na nogama. Tako je on mučeničkom smrću završio svoj život u 50. godini života u naponu svoga intelektualnog i svećeničkog stvaralaštva. Prema vlastitoj oporuci pokopan je u svećeničkoj grobnici na groblju njegove rodne župe Bagalovići. Tatu počiva u sredini svoje Neretve, koju je uvijek sam toliko ljubio i kojoj je sam želio mnogo dobra učiniti. Dok su ga vodili u zatvor, izjavio je: "Nevin sam i vodite me samo zato što sam svećenik." Stav i uvjerenje Vranjačanina i Neretvana, dok je Don Rade Jerković mučenik za vjeru, evo, sada ćemo kratko u tišini uputiti svoje molitve ovome mučeniku Don Radovanu Jerkoviću, ovdje se u ovoj kripti na vanjskom oltaru Gospe Karmelske u Bagalovićima nalaze njegovi posmrtni ostaci. Don Radovane, zagovaraj nas kod Gospodina.